Prije svega čestitam svim građankama i građanima Republike Hrvatske Dan državnosti. 30. svibnja 1990. godine je datum koji mnogi još pamte do onih zadnjih detalja na koji način je konstituiran po prvi puta višestranački Hrvatski sabor i što je od tog datuma se dalje događalo u Republici Hrvatskoj, na koji način je isto tako vraćena hrvatska sloboda, svaki pedalj hrvatskog teritorija, što je značilo Hrvatska vojska u tom momentu, hrvatski branitelji. I danas, iako oni imaju svoju resornu kuću, resornog ministra Ministarstva hrvatskih branitelja, isto tako oni izražavaju želju, potrebu za saznanjima, informacijama na koji način se razvija hrvatska vojska, što će se modernizirati, što će se opremiti. Isto tako stavlja se u fokus hrvatski vojnik upravo kao onaj ključ na čemu je stvorena hrvatska vojska u onim najtežim momentima stvaranja hrvatske države, kada znamo da je neprijatelj bio brojniji, tehnički opremljeniji, ali upravo taj hrvatski čovjek, hrvatski vojnik je bio nukleus cijele priče. Kao takvi smo i danas prepoznati u svim međunarodnim vježbama, operacijama, misijama. Iako smo opremljeni danas sa hrvatskim proizvodima, hrvatskom puškom, hrvatskom kacigom, hrvatskom modelom, hrvatskom čizmom, i dalje u suradnji sa partnerima razmišljamo o razvoju svih grana. Imali ste priliku iz uvodnih rečenica potpredsjednika vlade čuti što vlada planira u budućnosti po pitanju hrvatske vojske. Prije svega stavit ćemo naglasak na ostvarivanje NATO cilja razvoja srednje pješačke brigade. S tim ciljem smo išli u realizaciju Vredlija i također najavljujemo razvoj daljnjih nabavke oklopnih vozila Patrije, koji će biti opremljeni sa duo stanicama, ali isto tako svih ostalih elemenata koji su nam potrebni, čak i koje smo vidjeli poslije onoga 10. ožujka kada je pao dron na Jarun, da prijeko potreban PZO kratkoga i srednjega dometa, ali isto tako i razvoj daljnjih radarskih sustava i svega onoga što će se naći uskoro i u dugoročnom planu razvoja, koji će doći uskoro i na vladu zajedno sa svim ostalim zakonskim okvirima koji su potrebni kako bi se taj dokument provodio. Hvala svima i Hrvatskoj vojsci, MUP-u i hrvatskim braniteljima što su unatoč vremenskim uvjetima danas ovdje postavili izložbu. Vidimo po posjeti građana da je dobro, nadam se da će nas vrijeme poslužiti do kraja dana i da će biti građana još više. Isto tako da ćemo navečer imati i koncert Hrvatske vojske, odnosno našeg jazz orkestra, i na taj način i završiti ovaj vikend koji je u pravilu započeo s obilježavanjem 31. godine osnivanja Hrvatske kopnene vojske, ali isto tako i danas Dana državnosti.